Quando prekaniamo ćemo govorit, govor samo dva, još jedan. Presretno. Najsretniji čovjek na svijetu. Što sam ponovo nakon skoro 4,5 godine došao u svoj Knin. Vlak je došao tu nakon 4 i 5 godina, kako, jer oni su počeli daleko ranije. Presretan sam i mislim da će se opet, kažem, sve biti onako kako je nekad bilo, dok sam ja dežura kao prometnik ovdje 15 godina, nepuni.